Hvaljenju si Marija, dragi gledatelji televizije Zaprešić, dragi vjernici. Danas na 27. nedjelju u crkvenoj godini u našim crkvama čitat će se sljedeće čitanje iz poslanice svetoga Pavla, apostola Filipljanima. Ne budite zabrinuti ni za što, nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvaljivanjem očitujte svoje molbe Bogu. I mir Boži koji je iznad svakog razuma čuvat će vaša srca i vaše misli u Kristu Isusu. U ostalom, braćo, što god je istinito, što god časno, što god pravedno, što god čisto, što god ljubazno, što god hvale vrijedno, što li je krepost ili što pohvala, nek vam je u srcu. Što ste naučili i primili i čuli i vidjeli na meni, to činite i Bog mira bit će s vama. Evo, draga braćo i sestre, današnjem čitanju sveti Pavao Filipljane pobuđuje na sve ono što je dobro i plemenito. Puno puta možda mi kršćani previše se fokusiramo na pojedine stvari, na pojedine dijelove iz evanđelja ili na pojedine dijelove kršćanskog ili katoličkog crkvenog nauka. No ovdje nas Pavao upozorava da sve ono što je dobro, vrijedno, pravedno, čestito, ljubazno, hvale vrijedno, da sve to nam treba biti u srcu. Jer da kako, čovjek ako se samo fokusira na pojedinu Božju zapovjed, na pojedinu Božju odredbu, a ne misli o ovim stvarima što nam Pavao govori, o časti, o ljubaznosti, o hvale vrijednim stvarima, o krepostima, o svemu ono što nekako ljudski, možda, to jest bojim se, da ne bismo mogli preći u fanatike ili u neke vjerske zaluđenike koji zapostavljaju ili odbacuju one ljudske vrijednosti kako bi na neki način sve to prekrili nekim tobožnjim, pobožnim stvarima. Jer prije svega potrebno je izgraditi ljudskost, prije svega potrebno je biti čovjek da bismo na ono što je dobro i hvale vrijedno mogli staviti milost. Jer milost dakako nije samo neki prekrivač svetosti koji prekrije sve naše loše strane i da se uopće oko njih ne moramo brinuti. Bitno je svaki dan iz svoga srca, iz svoje prakse, iz svog svakodnevnog života, misli, djelovanja, izbacivati sve ono što nije pošteno, časno, kreposno, pohvalno, to čistiti i onda na prave ljudske temelje nadograđivati Božju milost. No ne trebamo se ni tu previše zabrinjavati ako vidimo da u nekim stvarima još nismo postigli puninu ljudske zrelosti. Jer dakako, potrebno je se truditi, boriti protiv svega onoga što je nevrijedno ili što je loše u našem životu i uz pomoć Božju iz vlastiti trud moćemo biti svaki dan bolji ljudi i bolji kršćani. Pa drage braćo i sestre, dragi vjernici, neka vam i današnja nedjelja bude prilika da barem malo postanete bolji ljudi i bolji kršćani. Želim vam ugodnu nedjelju i srdačan pozdrav.